Evo, kupili smo se danas na Trgu Slobode povodom Dan grada i povodom Međunarodnog dana plesa. Odradili smo jedan lijepi programčić za naš grad koji nazivamo Gradu s ljubavlju, gdje su naša djeca pokazala što rade u našim radionicama, plesali smo, veselili smo. Posebno mi je čast da vam predstavim ovaj letak jer je tiskan u suradnji sa zakladom gdje smo dobili novaca da naša Dila koja već nekoliko godina volontira sa grupom Happy, to su mladi ljudi sa posebnim potrebama i danas smo obilježili to, plesali smo Grease, vratili smo se u 50-ih, svi smo bili šareno obučeni. Poseban naglasak je bio na osobe s posebnim potrebama. Htjela bih se zahvaliti svim plesnim grupama, svi koji su mi pomogli u tom ostvariti i jako sam sretna, vesela, pogotovo jer su svi drugi oko mene sretni. I jer plešu.